snimate. Lepo. Teta, sorry, ja sam Raško. Svi su malo levo as. Malo prije je bila as. Ozbiljno? Na četvorki. Na četvorki si jasno, da nema. Opa. Pa nemoj ti dva drvita. Još da ovo prešao bilo. Sjedi, dobar budi. Sjedi. Bravo. Joj. Super. Bravo. O, Svijeta bolje i svi istupi, negdje u toj ravnini ovdje lijevo. Joj. Otvoreno možda. Dobro, tam ipak loše. Teka baš lepo vaš kažem. ne idem. To mi tam dom. Pa dobro su ti to Ovako ovo posložili. ste odbila. Svaka čast. Šala. Iako šumpir. Sjedi. Dobro. Joj. Ide. Još ide.